U suvremenom poslovanju sve više poduzeća odlučuje se za neuromarketing, koji im uvelike može pomoći u istraživanju tržišta, želja i potreba potrošača. Definiramo ga kao spoj neuroznanosti i marketinga, a pomoću njega možemo saznati jesu li reklamne poruke i kampanje nekog poduzeća učinkovite i u kojoj mjeri. Promatraju se potrošači i njihove emotivne, kognitivne i fiziološke reakcije. Što znači da primjerice vi kada ste izloženi bilo kojem dijelu marketinškog miksa, mi ćemo promatrati kako se vi osjećate, koje su vaše emocije kada ste izloženi određenom proizvodu, kako vi reagirate na određeni proizvod. Da li vi na društvenim mrežama imate određenu fiksaciju na određeni dio logotipa ili ga uopće ne vidite. Da li vi u određenom videu vama pažnja pada i vama to nije zanimljivo pa se mora, daćemo inpute kako ćete promijeniti određeni dio. Neuromarketingom se ispituju ponašanja potrošača te se mjere moždane aktivnosti, što omogućuje uvid u aktivnost mozga prilikom izloženosti raznim reklamnim porukama. Eye tracking, fiksacija oči u pogledu gdje ste gledali. Facial coding, znači emocionalni način, mikrokodiranje, ne one ekspresije, nego mikroekspresije. Ekspresije koje mi možemo napraviti poker face, to svi vidimo. Ali mikroekspresije za kojih mi nismo ni svjesni, koje dolaze na našoj subliminalnoj razini. Širenje zjenica, širenje nosnica, znači to su te mikroekspresije koje software će zabilježiti. Osim navedenog mjeri se i galvanska reakcija, popularno nazvana kao i detektor laži, koja mjeri razinu uzbuđenosti prilikom izloženosti nekom reklamom. No sve više korisnika na internetu koristi programe koji blokiraju reklame jer ih smatraju iritantnima. 2021. godine imamo skoro 42,7% internet korisnika da plaćaju ad blokere diljem cijelog svijeta. Onda se trebamo zapitati šta je problem kod kreiranja reklamnih poruka. Ukoliko se osvrnemo na podatke istraživanja, najviše se ukazuje da su poruke iritantne, da nisu ciljane, da su dosadne, da su frustrirajuće. Neuromarketing koriste gotovo sve industrije, posebice automobilska, prehrambena, kozmetička i farmaceutska. Znanstveno je dokazano da se preko 90% odlučivanja odvije u našem nesvjesnom dijelu mozga. A 95% je uvjetovano impulzivnom kupnjom prilikom donošenja potrošačkih odluka. Onda ukoliko uzmemo tu činjenicu u obzir, to više nadilazi stručno i ekspertitivno znanje klasičnog marketinga i njihovih tradicionalnih metoda. Iz razloga što bi marketinški stručnjaci trebali poznavati emocionalne, kognitivne, fiziološke i biološke procese koji se odvijaju u umu potrošača. Neuromarketing ima sposobnost mjerenja vašeg stvarnog ponašanja u stvarnom vremenu i to je njegova najveća prednost. Imate mobitel, nećemo imenovati kojeg brenda, kad izađe na tržište, znači, ljudi će čekati po nekoliko dana u redu da kupe taj mobitel. Onda ako idete malo dalje, imate s druge strane mobitel gdje još nije došao u prodaju, već je rasprodan. A onda imate treću komparaciju s time gdje imate mobitel koji mora se kreirati posebna marketinška poruka, iako je novi model da se proda. S razvitkom tehnologije i povećanjem konkurencije, tvrtke se moraju izboriti za svoje mjesto na tržištu, a u tome i može pomoći upravo neuromarketing.